Zdravo, dragi moji mali drugari. Nadam se da jedva čekate novu priču. Ovako. Teta Nina je odlučila malo promijeniti šemu i započeti jedan lijepi serijal dječjih priča. Da, prvi serijal zove se Patuljak vam priča, a radi se o knjizi priča sjajnog pisca za djecu Ahmeta Hromadžića. Biće to prekrasne priče za laku noć malenim mrvicama, ali i super pomoć školarcima koji ovu knjigu obrađuju za lektiru. Svi ćemo uživati i to je fantastično. Ja jedva čekam da započnemo sa prvim dijelom, a nadam se da ste i vi nestrpljivi. Pa hajde da krenemo. Tajna neobičnog jezera ili kako je nastala ova knjiga. Naša je šuma puna tajni i čudnih stanovnika koje nikad niko neće uspjeti sakupiti na jedno mjesto i izbrojati. Tako je Ljiljanov otac počinjao svoje priče o planini koja se prostirala iza sela u nedogled prema moru. Pričao ih je često, naročito zimi, pored toplog ognjišta, dok je napolju padao snijeg i gladna zvijer tražila sklonište. Ljiljan je pažljivo slušao očeve priče, a poslije toga kovao smione planove kako će obići čitavu planinu i zaviriti tamo gdje niko nije zavirio. Ako još uspije da pronađe patuljka Zlatibora, o kome je otac često govorio, i da se sprijatelji s njim, onda će mu sva vrata biti otvorena. Često i znatiželjno je posmatrao visoke planinske vrhove na kojima su se odmarali oblaci i pitao se, gdje li se zapravo nalazi taj Zlatibor? I koga uopšte može pronaći u tolikoj planini? To su bila pitanja na koja mu niko nije mogao dati pouzdan odgovor. Čak ni otac koji je znao da Zlatibor živi u planini i ništa više. Nikad ga nije sreo. I kad je Ljiljan jednom zapitao kako zapravo izgleda taj Zlatibor, on se malo zamislio i odgovorio neodređeno. Pa tako, malen i uvijek nasmijan. Može se bez muke popeti na svako drvo, često jaše na jelenima, vukovima i starim lisicama. A kako je odjeven? Pitao je dalje Ljiljan. Kažu da nosi odijelo napravljeno od šumskog cvijeća. Naoružan je lukom i strijelom, a vjerovatno nosi i kakav mač. Tako je Ljiljan stekao neodređenu predstavu o Zlatiboru, ali je još uvijek glavno pitanje kako pronaći patuljka ostalo bez odgovora. Veliku planinu čovjek nije mogao preći ni za mjesec dana, a dječak nije smio ni pomisliti na takvu avanturu. Zato se koristio svakom prilikom da ode u šumu, bilo s ocem, bilo s dječacima iz sela koji su ljeti na sunčanim poljanama brali jagode. I razumije se, uvijek se nadao da će negdje u krošnji drveta, u grmu ili visokoj travi opaziti Zlatibora. Spremao se da mu priđe i očekivao da će tako započeti njihovo prijateljstvo. Ali nade su ostajale prazne. I kad god bi se vraćao kući, morao je da tješi sam sebe. Kad drugi put dođemo u šumu, Zlatibor će se sigurno pojaviti. Bio je uporan. Vjerovao je da će mu se kad tad osmijehnuti sreća i kao što će se kasnije vidjeti, imao je pravo. Jer Zlatibor se ipak pojavio. A dogodilo se to jednog ljetnjeg dana, kad je Ljiljan brao jagode, kad je šumski zrak bio pun mirisa smole i divljeg cvijeta. U vršikama jela se igrao vjetar, negdje gukao golub, a na jednoj grani se umivala zlatna kuna. Visoko u plavom prostoru kružio je dugokrili orao, a na sve strane se čuo šapat nevidljivih i šarenih stanovnika planine. Ljiljan ni ovog puta nije došao sam da bere jagode.
Došao je s grupom dječaka koji su se dovikivali po poljanama tražeći ptice i sitne zvjerke sakrivene u travi. Tek oko podne okupili su se i sjeli u gustu hladovinu borova da ručaju. Razgovarali su živo, izmjenjivali utiske, a nisu zaboravili ni Zlatibora. Ko zna nije li nas posmatrao dok smo brali jagode, reče dječak kome je bilo ime Jasenko. I da li nas još uvijek ne posmatra odnekle? Ja ne vjerujem da taj Zlatibor živi ovdje, upade drugi dječak. Neko je jednom izmislio priču o njemu i sada svi vjeruju da je istinita. Istinita je, odlučno odgovori Ljiljan. Zlatibor živi u ovoj šumi i može se svakog časa pojaviti među nama. Samo ga ti čekaj, nasmijao se onaj nepovjerljivi dječak. A ja kažem da će ti prije narasti brada nego što ćeš dočekati tog Zlatibora. Ja nikad neću prestati da ga tražim. Ti si pravi dječak, reče neko veselim glasom i tog istog časa iza drveta iskoči patuljak i zapjeva posmatrajući začuđeno društvo. Ime mi je Zlatibor. U šumi sam noć i dan, mnogih tajni držim ključ. Poznat mi je svaki kut. Svi su gledali u njega, nijemi i nepokretni. Kako i ne bi? Toliko su puta slušali priču o malom šumskom patuljku, prepirali se kao što smo čuli, čak i oko toga da li su te priče izmišljene ili ne, a on se eto odjednom obreo među njima. Pao je kao s neba i počeo govoriti tako kao da dječake poznaje već dugo vremena. A ko može tvrditi da ih nije poznavao? Ko zna, nije li ih svaki put kad su dolazili da beru jagode posmatrao odnekle iz guste krošnje drveta ili visoke trave. Kad je zamukao Zlatiborov glas, pod starim borom je zavladala tišina. Prvi se snašao Ljiljan. Progovorio je drhtavim glasom onako kako govore dječaci kad ih učitelj prozove da nešto kažu o lekciji koju nisu naučili. Meni je drago što si došao među nas. Nama je svima drago. Nije umio da završi rečenicu. Zamucao je, zapetljao se i sigurno bi se obrukao da ga nije spasio sam Zlatibor. Znači, primate me u svoje društvo? Primamo, odgovorili su odjednom svi dječaci. Zlatibor je odmah sjeo na niski panj, spustio na zemlju luk koji je nosio na ramenu i rekao: Nadam se da ćemo postati dobri prijatelji. Ako želite, mogu vas odvesti na poljanu gdje rastu najslađe i najkrupnije jagode. Ako želite, mogu vam pokazati ptičje jezero. Ptičje jezero, začudiše se dječaci. Zar takvo jezero postoji u ovoj šumi? Postoji, nasmija se Zlatibor. Samo treba znati kako se tamo dolazi. Ali mi se prije zalaska sunca moramo vratiti kući, primijeti Ljiljan. Zlatibor se opet nasmija. Znam da se morate vratiti i vratit ćete se na vrijeme. Dok sam ja sa vama u šumi, možete biti sigurni. Nećete zalutati, neće vas niko napasti. A da li je daleko to jezero? Upita Ljiljan. Nije daleko. A i da je daleko, ne bi nas ništa spriječilo da odemo. Pozvao bih jelene i oni bi nas odnijeli tamo. Uj, to bi bilo lijepo, uzdahnu Jasenko. Zaista, dodadoše i drugi. Bilo bi lijepo jahati na jelenima. Drugi put, odgovori Zlatibor, ako opet dođete ovamo. Doći ćemo sigurno, zagrajaše dječaci. Doći ćemo odmah sutra. Zlatibor skoči s panja, uze luk, popravi svoju šiljatu kapu napravljenu od cvijeća i ptičijeg perja, pa naredi. Krećimo, ja ću naprijed, a vi za mnom. Dječaci nisu čekali da im se dva put kaže. Bili su isuviše radoznali.
isuviše ih je privlačila tajna neobičnog jezera da bi postupili drugačije. A mogli su da se zapitaju šta će se dogoditi ako nas patuljak zavede u duboku šumu i ostavi, ako je njegova priča o jezeru obična varka. Ne, nisu se zapitali. Ili bolje rečeno, ne tog časa. Tek kad su zašli u gustu šumu borova, počela je da ih nagriza sumnja. Počeo je da ih hvata strah. Čak ni Ljiljan, koji je toliko želio susret sa Zlatiborom, nije ostao miran, pa je pomislio: bolje bi bilo da se vratimo dok nije kasno. Da zaustavimo Zlatibora i kažemo: mi nećemo dalje, mi se bojimo. Ali kako da to saopšti drugovima? Mogli bi se nasmijati, nazvati ga kukavicom. Mogli bi da mu kažu: ti se vrati, a mi idemo. Mi vjerujemo Zlatiboru. A ko je više od njega pričao o Zlatiboru? Ko se, ako ne on, hvalio da će pretresti svu planinu dok ga ne pronađe? Ne. Treba ići naprijed, pa šta bude. Patuljak je ipak dao riječ da će ih na vrijeme izvesti iz šume. Ljiljan nije znao da su sličnim mislima bili zaokupljeni i ostali dječaci i da iz istih razloga kao i on nisu ništa govorili. Koračali su nastojeći da upamte put i očekivali čas kad će se patuljak zaustaviti i reći: tu smo. Šuma je postajala sve gušća. Činilo se da na tu zemlju ispod stoljetnih borova nije stupila ljudska noga. Da čak i zvijeri nerado zalaze u taj kraj. Ni ptice se nisu čule, ni vjetar se nije igrao u krošnjama. Ali patuljak je skakutao sigurno kao da poznaje svako drvo, svaku travku. Zaustavio se tek kad je stigao do kamenog brda. Okrenuo se dječacima i rekao: blizu smo. Put do jezera vodi kroz ovo brdo i nije dug, dakle, samo naprijed. Dječaci se nisu pokrenuli. Oni su u isti mah pomislili da ih patuljak želi namamiti pod zemlju, odakle se nikad neće vratiti. Zato je eto i izmislio priču o jezeru. Ne, oni se neće dati prevariti. Zlatibor je već bio skočio na jedan kamen, ali kad je vidio da dječaci stoje nepomično, upitao je: vi se bojite? Da, prvi je progovorio Ljiljan, a to je bilo dovoljno da se jave i ostali. Nećemo unutra, nećemo pod zemlju. Patuljak nije očekivao takav otpor i nekoliko časaka je nijemo posmatrao dječake. Onda je mirno odgovorio: ja ne mogu da vas vodim tamo kud ne želite. Mislio sam da smo sklopili prijateljstvo, da mi vjerujete. Znači, prevario sam se, iako mi je žao što je tako. Vratit ću vas na poljanu odakle smo pošli, a onda zdravo zauvijek. Ipak, moram da vam kažem, Zlatibor nikad nije pogazio svoju riječ i nikad nikog nije obmanuo. Dječaci su osjetili da patuljak govori istinu, da ga je njihovo nepovjerenje uvrijedilo i zato su u isti mah odlučno bez dogovora povikali: ma vodi nas, mi vjerujemo u tvoje prijateljstvo. Oprosti što smo tako postupili. Zlatibor je šutio nekoliko časaka razmišljajući, a onda je rekao: zaboravit ću sve ovo. Uvjeren sam da govorite iskreno i to mi je dovoljno. Pođite za mnom. Ušli su u otvor sakriven iza visoke stijene i začudili se kad su vidjeli da unutra nije ni usko ni tamno. To u stvari i nije bio hodnik. To je bila podzemna dvorana osvjetljena dnevnim svjetlom koje se probijalo kroz mnogobrojne pukotine između stijena. Negdje se čuo žubor vode i negdje duboko kao u čaši odzvanjao je svaki korak. Sad ste se uvjerili da ovaj put ispod zemlje nije tako strašan, nasmijao se Zlatibor. Nije nimalo strašan, potvrdili su dječaci koji su ponovo postali veseli.
Nismo ni znali da pod zemljom može biti ovako lijepo. Ali taj put nije bio dug. Možda 100 metara, možda malo više. Dječaci su se začudili kad su se odjednom našli na otvorenom prostoru. I ne samo začudili. Zastali su kao ukopani, očarani onim što su vidjeli. Pred njima je bilo jezero, malo jezero usred crne borove šume. Sa svih strana niz stijene rušili su se vodopadi, a u jezeru se kupale ptice kakve su dječaci već vidjeli i kakve nikad nisu vidjeli. Ne, nisu se samo kupale, igrale su se nad vodom i u zraku, na pijesku pored obale, a mnoge su pjevale sjedeći na borovim granama. 100 glasova, 100 ptica, kao na nekom velikom vašaru. Dolazak dječaka uznemirio je šareno društvo. Odjeknuli su povici uzbune i ptice bi sigurno poletjele s jezera da Zlatibor nije skočio na kamen i počeo da govori jezikom koji dječaci nisu razumjeli. To je bilo dovoljno da se ptice smire i umjesto da pobjegnu, one su sad cvrkutom i pjesmom pozdravile svoje goste. A kad je nad jezerom zavladala tišina, ponovo je progovorio Zlatibor, obraćajući se dječacima. Jeste li sad zadovoljni, prijatelji? Nije potrebno ponoviti njihov odgovor. Dječaci su bili ne samo zadovoljni, oni su bili oduševljeni. Jer je sve to što su mogli da vide podsjećalo na jednu od onih mnogobrojnih bajki koje su često slušali. Zar su mogli i u snu da zamisle takvo šumsko jezero i takav ptičji skup? Nisu, razumije se. A to nije bilo sve. Zlatibor ih je proveo obalom jezera ispod slapova, ptice su se skupljale oko njih, padale im na ruke, na ramena. Kad su sjeli u hlad crnog bora, Zlatibor je rekao: znam mnogo priča o pticama. Ako želite, mogu da vam ih ispričam. Kako da ne želimo, pričaj odmah, spremno su se odazvali dječaci. Dobro, pristao je Patuljak. Danas ću vam ispričati jednu tužnu, vrlo tužnu priču. O ptici čiji se život završio u jezercu. O ptici kakvu više niko neće sresti ni u ovoj, ni u drugim planinama. Ime joj je bilo Zlatokljuna. Tako je na obali malog, neobičnog jezera počeo da priča Patuljak Zlatibor. Dječaci su ga slušali pažljivo. Na kraju, kad im je izgovorio posljednje riječi priče, dugo su šutjeli. A oči su im bile pune suza. Tako je bar meni kasnije, mnogo kasnije izjavio Ljiljan. On mi je ispričao sve Zlatiborove priče, a ja sam ih zapisao i unio u ovu knjigu. Priče su prilično tužne i nema ih mnogo. Nema zbog toga što su se sastanci u šumi i na jezeru naglo prekinuli. Zašto? Doznaćete na kraju knjige. I evo, dragi moji mali drugari, ovdje ćemo se zaustaviti, ali samo do sljedećeg puta. Onda ćemo nastaviti tamo gdje smo večeras stali i tako sve dok ne završimo cijelu knjigu. Biće to sjajan serijal. Iskreno se nadam da ste uživali i da jedva čekate nastavak. Želim vam mirne i ugodne snove. Ljubi vas vaša teta Nina. Laku noć, bubice maline. Laku noć.